pita li vas netko kako se rade palačinke, dat ćete mu recept ili mu objasniti koliko treba jaja, brašna, mlijeka, koliko sve to skupa treba peći itd. A ako vas pita kako doći do neke ulice, dat ćete mu kartu ili uputstva, na primjer, ideš ravno pa na prvom skretanju desno. No, što ćete reći kad vas netko pita kojim putem do neba ili kako da dođem u raj? E, to i nije tako jednostavno odgovoriti. Upravo je to pitanje jedan mladić postavio Isusu. A budući da ne znamo kako mu je ime, to znači da vam biblijski pisac poručuje: hej, i ti možeš biti taj mladić. Drugim riječima, Isus svakome od nas daje odgovor na pitanje što mi je činiti da imam život vječni. Pa što Isus odgovara? On u svom odgovoru na to pitanje ističe dvije stvari: vjeru u Boga i čuvanje zapovjedi. 10 Božjih zapovjedi vjerojatno je najpoznatiji i najvažniji zakon, popis pravila ili dokument zapadne civilizacije koje trebamo čuvati ne samo da bismo došli u raj, već da bismo imali i sretno društvo. Kad god smo kao civilizacija činili napredak, bilo je to upravo zato jer se živjelo u skladu s tim zapovjedima. Kad god smo ih kršili, napredak nismo činili. Ne postoji drugi dokument, niti smo bolje osmislili. Razne civilizacije imaju druge zapovjedi i nemaju razinu prava ni približnu onoj kakvu ima čovjek zapada. Samo judeokršćanski svijet, koji se temelji na 10 Božjih zapovjedi, to ima. Međutim, postoji jedna kvaka, koja je danas posebno na udaru. A to je da se radi o Božjim, ne ljudskim zapovjedima i da je, kako sam Isus kaže, za život vječni potrebna vjera u Boga i čuvanje zapovjedi. Drugim riječima, 10 Božjih zapovjedi neće funkcionirati bez vjere da iza njih stoji Bog. Maknemo li Boga ili prvu ploču dekaloga, s prve tri zapovjedi koje uređuju naš odnos prema Bogu, sve pada. To jest, pada i druga ploča dekaloga s ostalih 7 zapovjedi koje uređuju naš odnos s drugim ljudima. Dopustite da objasnim. Ako Bog stoji iza tih zapovjedi, onda ih niti jedan ljudski autoritet ne može promijeniti. Te su zapovjedi tada Božji zakon. Ali ako iza njih ne stoji Bog, već ljudi koji su živjeli prije 3000 godina, onda su one itekako podložne promjeni. Da je tome tako, dovoljno je pogledati suvremeno zakonodavstvo ili zaviriti u ne tako daleku prošlost i ljudske pokušaje uspostave novog moralnog zakona. Zapravo je nevjerojatno koliko je teško osmisliti bolje zapovjedi od tih i koliko je opasno po ljudske živote kad se te zapovjedi počinju mijenjati. Kao što je primijetio Nietzsche, a ako je Bog mrtav, onda je mrtvo sve što se temelji na vjeri u tog Boga, posebice moral. Evo kako to on sam tumači. Kad se čovjek odrekne kršćanske vjere, time sebi ispod nogu izmiče pravo na kršćanski moral. Kršćanstvo je sustav, domišljen i cjelovit pogled na stvari. Ako se iz njega iščupa glavni pojam, vjera u Boga, time se ujedno razbija cjelina. Više se nema u ruci ništa što bi bilo nužno. Kršćanski moral je zapovjed, njegovo podrijetlo je transcendentno. On je istinit jedino u slučaju da je Bog istina. On stoji i pada zajedno s vjerom u Boga. Isto to, ali puno kraće i jasnije ponavlja i Dostojevski. Ako nema Boga, sve je dozvoljeno. Naravno, to ne znači da je vjera u Boga nužna da biste bili moralna osoba. Postoji puno nevjernika koji su jako moralni, kao i vjernika koji su jako nemoralni. Tome svjedočimo svaki dan. Samo se želi reći da bez Boga i vječnog života ne postoji moralni zakon, već različita mišljenja ili ukusi oko toga što je dobro, a što zlo. Ali ako Boga ima, onda govorimo o moralnom zakonu, koji ako prekršiš, što god ti mislio, postojati će posljedice. Slično kao što god netko mislio o zakonu gravitacije i svoje sposobnosti letenja, ako se baci s trećeg kata, trpjeti će posljedice. Ne ulazeći u detaljnije filozofske analize, pogledajmo odakle uopće 10 Božjih zapovjedi. Njih nalazimo u Starom zavjetu, unutar Tore. Drugi naziv za Toru je Mojsijevo petoknjižje, ili kraće zakon. Taj zakon nije jednak zakonima kakve mi danas imamo, već se radi o priči ispričanoj kroz 5 knjiga, po kojima je razbacano ukupno 613 zapovjedi. To znači da su Božje zapovjedi nerazumljive bez određenog konteksta i da na neki način upućuju na neku širu sliku, na nešto više od nas samih. Petoknjižje ili zakon je zbir priča, koje opetovano pokazuju da svaki čovjek krši ono što Bog zapovjeda, od nejedenja određene hrane, preko klanjanja idolima i preljuba do ubojstva. Zapravo, petoknjižje završava Mojsijevim govorom, u kojem on jasno poručuje da je svjestan da će Izraelci prekršiti te zapovjedi jer su tvrde šije. Kasnije će to najbolje sažeti prorok Ezekijel, koji će najaviti da nam Bog priprema novo srce,
da će nam izvaditi srce kameno i dati srce od mesa. Dakle, zakon sa svojim zapovjedima nam govori što je naš temeljni problem i to je tvrdoća srca. Zato kad Isus kaže da nije došao ukinuti zakon, već ga ispuniti, želi reći da je došao ispuniti to o čemu Mojsije priča. Došao je promijeniti ljudska srca. Ne samo da ne smiješ ubijati, ti se ne smiješ niti srditi na svoga brata, a to je primarno stvar tvog srca. Ne samo da ženu ne smiješ prevariti, ti ne smiješ drugu s požudom niti pogledati, a to je stvar srca. Ne samo da nam je to ostavio kao zapovjedi, već nam je dao Duha Svetoga s kojim možemo živjeti novim srcem. Zato Sveti Pavao može reći tko ljubi i ispunja zakon. No dobro, ali po čemu se onda 10 Božjih zapovjedi ističe među svih 613? Tih 10 je s brda Sinaj, posebno po tome što je njih napisao sam Bog, dok je ostale zapovjedi pisao Mojsije. Zbog toga je tih 10 zauzimalo posebno mjesto među svim ostalima. Te su zapovjedi toliko važne da s pojavom Novog Zavjeta one nisu prestale važiti. Ostali propisi koji su određivali da se treba obrezivati ili koje se meso smije jesti, na kršćane se ne odnose. Te zapovjedi prestaju obvezivati s dolaskom Isusa i Novim Zavjetom. No 10 Božjih zapovjedi i dalje vrijedi, to jest one se i dalje ne smiju kršiti. Zapravo, tih je 10 zapovjedi, to jest riječi, Bog objavio Mojsiju na brdu Sinaj i dao mu ih ispisane na dvije ploče dekaloga. Tako napisane, predstavljale su temelj i uvjet za savez između Boga i ljudi. Danas bismo rekli da se radi o ustavu, temeljnom ili najvišem dokumentu koji neki narod može imati. Prekršiti dekalog značilo je prekršiti savez, te izgubiti Božju zaštitu pa onda trpjeti posljedice vlastitih loših odluka. Ovdje je važno još jednom naglasiti da se radi o moralnom zakonu, koji ima svoje uzročno-posljedične veze, kao i prirodni zakon. Utoliko taj moralni zakon ili 10 riječi ne treba shvatiti samo kao zapovjedi, već radi je kao uvjet za slobodu. Narod prima dekalog nakon izlaska iz ropstva, da se u to ropstvo više ne bi vratio. Zato prva Božja zapovjed nije toliko zapovjed koliko tvrdnja. Ja sam Bog tvoj koji te izveo iz Egipta iz kuće ropstva. Naravno, Egipat i ropstvo ovdje valja shvatiti kao simbole zla i grijeha. Dakle, čuvanje i življenje po dekalogu čuva nas od zloga i od toga da upadnemo u ropstvo grijeha. U samoj Bibliji postoji nekoliko verzija zapovjedi ispisanih na pločama i različitog rasporeda. Ipak, one uvijek imaju isti smisao. Razlike postoje jer su ljudi koristili različite tehnike da bi ih upamtili. Katolici su tako prihvatili razdiobu koju je osmislio Sveti Augustin, te ćemo nju i mi slijediti. Sve u svemu, želite li u raj, vjerujte u Boga i držite zapovjedi. A želite li saznati više o svakoj od zapovjedi, pretplatite se i tako podržite naš rad jer uskoro kreću nove kratke lekcije o svakoj od 10 zapovjedi. Zavirite i u opis videa za dodatne informacije. Pozdrav u Kristu!